Pogoršana epidemiološka situacija u Federaciji bila je očekivana. Još pred novu godinu potvrđen je novi soj koronavirusa Omikron, koji trenutačno prevladava. U posljednjih 7 dana bilježimo pogoršanje epidemiološke situacije kada je riječ o COVID-19. U posljednjih 7 dana registrirano je 5219 novih slučajeva oboljevanja od COVID-19, što čini incidenciju 238 slučajeva na 100.000 stanovnika na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Znači, riječ je jednom značajnijem porastu, a ovaj porast je najizraženiji u zapadnohercegovačkom, hercegovačko-neretvanskom i posavskom kantonu, gdje iznosi, na primjer, u zapadnoj Hercegovini čak preko 800 slučajeva na 100.000 stanovnika. Omikron varijanta se puno brže širi među stanovništvom, ali su simptomi uglavnom blaži. Neka istraživanja su pokazala kako se ova varijanta virusa najčešće zadržava u gornjem dijelu respiratornog sustava i ne spušta se na pluća. Podaci ponovno iz zemalja kao što su Velika Britanija, iz Sjedinjenih Američkih Država, vidimo da je upravo docijepljivanje kritično u stvaranju, o obnovavljanju zaštite, prije svega kada je riječ o rizičnoj populaciji, znači starijim osobama i osobama koje imaju komorbiditete, kada je riječ o ovoj omikron varijanti. Znači, cijepljenje i docijepljivanje smanjuje rizik od infekcije, smanjuje rizik od hospitalizacije i od smrtnih ishoda. Oko 40% stanovništva je potpuno cijepljeno u Federaciji. Dok su mnoge zemlje u svijetu uvele represivne epidemiološke mjere i COVID potvrde, BiH slijedi liberalni model. Pitali smo doktora Musu što na kraju polučuje bolje epidemiološke rezultate. Cijepljenje je preporučeno, znači nije obvezno. Evo vidimo da sad neke informacije u kantonu Sarajevo, na primjer, vidio sam jučer vijest, da će biti i obveza cijepljenja. Kažem, benefiti cijepljenja su vrlo jasni. Dok prošle sezone nije zabilježen ni jedan slučaj gripe, ne samo u BiH, nego u čitavoj regiji, u ovoj sezoni ona je prisutna. Zabilježeno je 15 slučajeva gripe. Ona je prisutna čak u kombinaciji s COVID-19 pod nazivom Flurona, koja je zabilježena u Republici Srpskoj. Dobra vijest je da i za to ima, za gripu imamo cijepivo i da ponovno pozivamo prije svega opet rizične populacije, starije osobe sa hroničnim bolestima da se cijepe. Cijepljenje je počelo praktično u novembru, ali kažem, za cijepljenje protiv gripe nikad nije kasno. Sa svakom novom varijantom izuzev Delte moglo se zaključiti kako su simptomi koronavirusa bili sve blaži. Ono što je sasvim izvjesno da virus ostaje tu u endemskoj formi, da će se najvjerojatnije javljati sezonski i da će oboljevati, da će uvijek predstavljati rizik jedan za rizičnu populaciju, kao što je gripa na primjer, a da neće više predstavljati onakvu težinu kao što je bio u ovoj akutnoj fazi ove prve dvije godine. Akutna faza pandemije koronavirusa koja je bila u ove dvije godine vjerojatno je iza nas, jer su ljudi stekli imunitet preboljenjem koronavirusa kao i s cijepljenjem. Jednostavno, suzio se prostor širenja koronavirusa.